U našoj bolnici, opšta bolnica Leskovac, zadržano je ukupno 5 pacijenata. I to je računajući gospodina koji je bio u automobilu. Ja ću samo dati informaciju za putnik iz autobusa, znači Šida. Na ortopediji je zadržan Vladimir Torma, rođen 1949. godine, prelom fraktura L1 pršljena, koji je vrlo dobar, u stabilnom stanju, tako da već u toku dana će se poslati faks da se on transportuje i vrati kući i nastavi dalje lečenje. A u hiruškom šoku je smeštena i gospođa Marija Hodak, rođena 1957. godine, sa povredama glave. Tu su bili nekoliko šavova, šivenje i ostalo, i ona je u stabilnom stanju. Na odeljenju opšte hirurgije su primljene 3 ženske mlađe osobe, Šerbet Mina, Vukov Ivana i Živković Lavicak. One su primljene više iz preventivnih razloga, praćenje su imale određene tegobe u trbuhu, u grudima, za sada je vrlo stabilno stanje, bez ikakvih komplikacija, tako da se nadamo da će oni brzo biti puštene kući. Za ostale pacijente, kako ste rekli, kada se očekuje da će biti puštene kući? Pa ja mislim već sledećih dana, možda sutra, preko sutra najkasnije. Do kraja nedelje će sigurno biti puštene kući.